Općina Podstrana danas slavi Dan općine i blagdan svog zaštitnika Svetog Ante Padovanskog. Podstrana u posljednjih nekoliko godina dokazuje kako je sredina poželjna za život i to posebno mladim obiteljima. Zato nije ni čudno da je jedan od najvažnijih projekata izgradnja nove osnovne škole. Tako da upravo evo izgradnja nove škole na području Miljevac, naselju Miljevac, morali smo mijenjati lokaciju stare, odnosno škole u Svetome Martinu zbog problema prilikom rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, tako da smo promijenili lokaciju, dobili suglasnost ministarstva na novu lokaciju, odnosno na idejno rješenje. Trenutno je u izradi glavni projekt i sa partnerom Splitsko-dalmatinskom županijom, koja je ujedno i osnivač, ćemo prijaviti projekt na natječaj koji traje do kraja srpnja, tako da ćemo stići na vrijeme. Izgradnja dužobalne šetnice koja će se pružati od Podstrane sve do Bajnica primit će se svom kraju. Do sada je uređeno ukupno 3 km pješačke staze, zasađeno 350 stabala tamarisa, a na jesen će se urediti još skoro 2 km šetnice. Za 2 godine trebala bi se spojiti cijela Podstrana. Gradi se i trodijelna sportska općinska dvorana. Tu smo već napravili glavni projekt, evo kroz mjesec dana ćemo dobiti građevinsku dozvolu, preko ljeta ćemo obaviti javnu nabavu radova i na jesen krećemo sa radovima. Evo, pripala me i čast jednog velikog projekta, sad smo tu u Gornjoj Podstrani, to je aglomeracija izgradnja vodoopskrbnog i kanalizacijskog sustava za Gornju Podstranu, vrijednog oko 11,2 miliona eura i to je povijesni događaj, odnosno nešto što su naši mještani čekali i preko 20 godina. Radovi su u punom tijeku, dinamika je zadovoljavajuća. Krajem iduće godine ćemo napokon pustiti vodu i kanalizaciju u Gornju Podstranu. Nije samo kanalizacija ono što građani Podstrane čekaju. Prometne gužve dodatan su problem. Ne, kako vam je živjeti u Podstrani? Savršeno. Što je ono što bi vam trebalo i što vam fali? A što bi mi trebalo? Zdravlja, mira. Ništa drugo, ništa mi ne fali u Podstrani. Je li Podstrana uređena komunalnom infrastrukturom? Donekle da. Je, super je, baš je prekrasno i ovo je danas naš dan, naše općine i baš smo oduševljeni. Je li ima nešto što bi mijenjali? Komunalna infrastruktura, ima li nešto što vam smeta? Za mene je sve u redu. E, uvijek može malo bolje, ali dobro je. U Podstrani normalno imamo sve i klimatske uvjete. Znači, tu sam ko neki starosjedioc, domorodac, tu sam svoju mali nogu. Vidi se da ima recimo... Normalno, sve se diže, sve se budi, dolazi do izgradnje, dolazi do razvoja i tako, evo, držimo i štujemo naše običaje, kao i današnji svetac Svetog Antu. Je li komunalna infrastruktura prati taj rast? Pa prati taj rast, sporije, ali sigurno, jer pazi, mi smo tu predgrađe grada Splita, znači u sastavu smo grada, širimo se, grad je prenapućen, normalno, bokovi grada, šta sad. Trogirsku, šta sa Omišku stranu se šire i normalno infrastruktura shodno polako prati, ali sigurno i tako razvijemo se u turističkom i svakom smislu. Sve je dobro, samo je promet zakačen, a ne može se do grada za sat vremena. I što onda? A drugo je sve dobro, i vrtići, škole, i dućani, sve što treba, doktor i zubar, sve ima. Znači, osim komunalne infrastrukture, to je prometnice. Prometnice, nemam zamjerke. Nažalost, stanovnici Podstrane morat će se još neko vrijeme naoružati strpljenjem. Rješenje ovog problema nije u rukama općine. Čekamo tu obilaznicu, rekli bi naši stari ljudi, kao ozeba sunce. Dugo se obećavala i ja se nadam da će u neko dogledno vrijeme, kroz nekoliko godina, evo, lokacijska dozvola, samo što nije izdana za ovaj dio od čvora TTS do Dugoga Rata, sredstva su osigurana iz EU fondova, tako da se nadam da je napokon naša Podstrana došla na red, jer ove nesnosne gužve što se događaju nisu samo više u ljetnim mjesecima, nego tijekom cijele godine i nema više pravila da je to ujutro kad ljudi idu na posao ili popodne, nego se to događa cijeli dan. Nažalost, institucije se često ogluše na ove probleme, kaže načelnik općine Podstrana, pa su tako Hrvatske ceste nedavno zatvorile skretanje na čvoru TTS bez da su obavijestili općinu i time su se stvorile još veće gužve. Naravno, uvijek je kriv načelnik općine Podstrana, općina Podstrana. To moram reći da nije u našoj nadležnosti, ali smo mi ti koji proživljamo tu gužu. Naš kolega Mate, prometni redar, evo, ovom prilikom zahvalio se i čestitao na upornosti.
prošlo ljeto je spašavao stvar na neki način regulirajući promet u jutarnjim satima i evo ponovo je krenuo to raditi i sada. Trudimo se svim snagama koliko možemo, iako kažem i van naše domene, ali mi tu živimo i moramo upotrijebiti sve alate da bi našim mještanima osigurali što kvalitetniji život. Načelnik je ovom prigodom uputio čestitku svim stanovnicima Podstrane uz obećanje da će se općina potruditi da njihovo mjesto bude i ostane mjesto ugodnog življenja svih njegovih mještana.